Bolje da ovo nalazimo u prirodi, a ne smeće. Hvala vam kad ste se odazvali. Potez od početka ceste do naše krajnje točke je 1,65 km. Išli bomo 5 do 10 metara levo i desno od ceste. Općinski traktor bude pičil i stavljali bomo gore na prikolicu. Ekosustav nam pruža različite usluge. Pročišćava vodu, ima i zalihe vode. Čisti nam zrak, a daje nam i hranu. Dom je mnogim životinjskim i biljnim vrstama, a pruža nam i inspiraciju. Usluga vulkanizera nije jedna od njih. Evo tu smo sad snimili baš i jedno korištenje zemljišta i u poljoprivredne svrhe. Pšenica je zasađena, znači osim bespravno izrađenih objekata, ljudi to za što područje, prirodi blisko područje, koriste i za poljoprivredu. Prostor Globetke se već godinama koristi za održavanje cross lige istog naziva Globetka i moram reći da trkači koji dođu na takve utrke i koji ovdje i treniraju dolaze zato da bi bili bliže prirodi, dakle da ne bi trčali po asfaltu, da bi bili negdje gdje je i svježi zrak, ali gdje i možemo uživati u čistom okolišu, a kad se ovdje nalazi smeće nije nešto što je ugodno. Žalosno je današnje vrijeme gdje kad kod kuće, kod kućnog praga vam dođu, vam pokupe čakom smeće, da se tako odlaže, odbacuje, zagađujemo okolinu.